Tim činom, kome je, kako ističe gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković, prethodio javni konkurs, u Skupštini grada Prijedora je i definitivno stavljena tačka na konkretizaciju oktobarskih izbora i konstituisanje ovdašnje izvršne vlasti. Poslije mog prijedloga, gdje smo od 7 odjeljenja zadržali 4 načelnika koji su do sada kvalitetno radili taj posao, izabrali smo i nova 3 načelnika sa kojima također očekujem da ću imati kvalitetan rad kao što su kvalitetno radili prethodni načelnici odjeljenja. Oni su raspoređeni na druge poslove jer su oni bili radnici gradske uprave i prije dolaska na mjesto načelnika, a ja iskreno vjerujem da ću sa predloženim kvalitetnim načelnicima, odnosno sa svih njih 7, imati kvalitetnu saradnju, a vjerujem da će kvalitetnu saradnju imati Skupština grada Prijedora i da ćemo dalje nastaviti da razvijamo grad u skladu sa našim strategijama razvoja. Đaković je prokomentarisao i zanimljiv podatak da je za načelnika gradskog odjeljenja za privredu imenovan Rade Rosić, čovjek rođen u Torontu, u Kanadi. Tačno da je ovo mlađi čovjek koga mi već poznajemo, jer je on jedan period svog života radio u našoj agenciji za ekonomski razvoj Preda, radio je i pri Ministarstvu za međunarodnu saradnju, rođen je u Kanadi, završio je visoke škole tamo i mi iskreno očekujemo dalji iskorak na ovom polju gdje ćemo međunarodnu saradnju pokušati dići na viši nivo, jer sve potrebe daljeg razvoja grada Prijedora vrlo često su vezane i za međunarodnu saradnju, za saradnju sa dijasporom, ali svakako i za kvalitetne projekte koji mogu biti privučeni ovdje za nova zapošljavanja. U tom smislu, računajući i na razgovor sa novim ambasadorom Bosne i Hercegovine u Japanu, Prijedočaninom Borislavom Marićem, očekujem dobru saradnju sa svim novoimenovanim licima i funkcionerima, rekao je Đaković nakon današnjeg zasjedanja Prijedorskog parlamenta, koji je odlučio da dužnost sekretara Skupštine, kao i do sada, povjeri Željku Škondriću. U 3 odjeljenja gradske uprave, međutim, sjedit će 3 nova lica. Rade Rosić u odjeljenju za privredu i poljoprivredu, Mensur Islamović, načelnik odjeljenja za opštu upravu i Monja Kasalović, novi načelnik u odjeljenju za društvene djelatnosti. Prijedorsko odjeljenje za financije će i u buduće predvoditi Biljana Malbašić, odjeljenje za prostorno uređenje Mirjana Komljenović, odjeljenje za stambeno-komunalne poslove i zaštitu životne sredine Radan Vukadinović, a odjeljenje za boračko-invalidsku zaštitu Mišo Rodić.